A možda za kraj mojeg obraćanja ja bih htio vam pročitati još jedanput nešto što je došlo od jedne građanke. Znači, ja ne znam ne vjerujem da je ona naš niti glasač, možda je potpuno apolitična, ali draga osoba i poslala je sljedeće, pa možda u tom smislu kako treba nastaviti sanjati, treba nastaviti očekivati bolje, veće, jače. Znači, kaže gospođa, ne bi li bilo lijepo pretvoriti Pragrande u jednu zelenu oazu? Pošto se nalazi u samom centru grada, lijepo bi bilo svojoj djeci u nasljeđe ostaviti botanički vrt ili arboretum, primjerice sa staklenom dvoranom u kojoj bi se mogli održavati razni eventi i onu rječicu pretvoriti u nekakvo jezerce. Zvuči kao san, ali isto tako u ovom našem gradu ima sposobnih, vrijednih i ambicioznih ljudi koji mogu, znaju, hoće i žele. Pa eto, zelene su površine blago našega grada i mogu biti savršeno uklopljene u urbani dio, a treba ih samo malo dotjerati. To je dopis koji sam ja dobio. Sad, ja sam na onom sastanku, kad smo imali i iznio taj prijedlog, znači to nije moj osobni, ja sam samo tu jedan zvučnik preko kojega je išao prijedlog te građanke. I zašto to sad ovdje navodim? Jer mi je bilo interesantan odgovor gospođe Ingrid Bulijan, zamjenice pročelnika Upravnog odjela za prostorno uređenje, ona je tamo sjedila i ona je kazala, slažem se, to je u našim planovima. Ja sam kazao, pa od kad je to u vašim planovima? Pa već jedno 15 godina. Ja kažem, znači, 15 godina imate istu gradsku vlast i 15 godina je u vašim planovima. Sada opet nije konkretno ovdje u ovom proračunu, ali u planovima. Znači, to je ono što je kolegica iz SDP-a rekla, da mi radimo na tome. Pa nije to dovoljan odgovor reći mi radimo na tome. Pogotovo danas kad smo u Europskoj uniji i kada se sve radi strukturirano i kada se planira po 3, 4, 5 godina unaprijed. Ako mi u 2020. nemamo konkretno riješene papire, ako ništa drugo, vezano za Pragrande, onda stvarno, evo, meni je žao što ću morat reći, ali vjerojatno znači ni sljedećih 15 godina ovaj san koji je građanka opisala, neće se ostvariti. A zašto ne? Znači, naprosto smatram da bi trebalo više biti konkretan u tim proračunima. Mi smo davali prijedloge, građani su davali prijedloge, ovdje je pročelnica pokazala da se radi na tim planovima. Evo, ja konkretno u ovom primjeru oko Pragrandea, mislim da bi to stvarno bilo lijepo da se napravi baš ovako kako je ova gospođa predložila. I mislim da to nije ni politička tema, da je to naprosto jedna tema za ljepši grad, za zeleniji grad, a na kraju krajeva zašto ne?